A to također da pozdravimo i do prvaka treće Hrvatske nogometne lige Sjever, to je domaćin NK Polet Sveti Martin na Muri. 6 Hiroš Amer, 13 Mieres Ramon Nazareno, 30 Mihret Topčagić. Bravo! Dion Drena Beljo, strilac, dva pogotka na ovoj utakmici. Zanimljiv susret po vrlo sparnom vremenu danas. Pa da, teški uvjeti. Protivnik je bio vrlo kompaktan, dobar, stvarno dobra ekipa, treća ligaška, svaka čast dečkima. Ali eto, došli smo ovdje pokazati, naravno. Mi smo Osijek, druga ekipa Hrvatske za sad. I morali smo to na kraju pokazati, kvaliteta je ispjela na kraju. Uvijek je lijepo pobijediti, iako u ovakvim pripremnim utakmicama rezultat nije najvažnija stvar.